Na izmjene cenzusa za ostvarivanje prava na besplatno dopunsko zdravstveno osiguranje umirovljenici su čekali godinama. Do nedavno često su se događale sljedeće situacije. Mirovina raste, njen iznos prijeđe cenzus, a onda zbog povišice umirovljenik koji do tada nije, odjednom mora plaćati dopunsko osiguranje. Vlada i sindikat zato su ušli u pregovore. Nakon puno pregovora i traženja da to bude utvrđen cenzus na liniji siromaštva, dakle na 2710 kuna, nismo uspjeli. Obećano nam je da će od 1.1. biti za pojedinca, dakle za samca, 2000 kuna utvrđen cenzus. Iz sindikata navode da je godišnje podizanje mirovina i do 10.000 umirovljenika gubilo pravo na besplatno osiguranje. Međutim, pitanje cenzusa, navodi Petrović, još uvijek nije riješeno. Jer su zakon namjerno razvukli donošenje njegovo i primjenu da još prođe barem jedno usklađivanje mirovina, pa da još 10.000 ljudi umirovljenika zakinu. Sindikat umirovljenika u suradnji s Maticom zato je u listopadu pokrenuo inicijativu za novi izračun dodatnog zdravstvenog doprinosa. Kad gledate podatke da smo u siječnju imali 104 tisuće umirovljenika koji su imali besplatno dopunsko, nakon usklađivanja mirovina u svibnju je bilo 94 tisuće. A sve to daleko je od cilja koji su si zacrtali sindikati. Mi tražimo da ih dobije barem oko 700 tisuća. Dakle, tražimo gotovo 10 put više. O siromaštvu, gladi i socijalnoj isključenosti, posebno u vrijeme globalne pandemije, priča se još glasnije. Inicijativa je zato bila pokrenuta i za uvođenje solidarnog dodatka. Solidarni dodatak je jednokratna ili višekratna pomoć koja se je dodjeljivala ljudima na mirovina ili svim građanima. Naprimjer, spomenimo Srbiju, zašto ne? Po 100 eura svaki građanin je dobio. Još su dodatno dobili umirovljenici u mnogim zemljama, pa čak i u Kosovu. U Hrvatskoj ta ideja još uvijek nije zaživjela. Što se mirovina tiče, one se bez obzira na teško ekonomsko stanje ipak neće dirati. A umirovljenici sljedeće godine mogu očekivati i daljna usklađivanja od oko 2%.